Dame i gospodo, poštovani gosti, uzvanici i dragi prijatelji, svi vam želim dobar dan, drago mi je da vas vidimo u ovolikom broju. Dobrodošli u dvoranu Kornati, dobrodošli na 13. konvenciju hrvatskih izvoznika pod pokroviteljstvom Vlade Republike Hrvatske. Godina zaredom održava se konvencija hrvatskih izvoznika uz dodjelu nagrade Zlatni ključ najžilavijem dijelu hrvatskog gospodarstva, koje je lani zabilježilo rast od gotovo 17%. Dakle, izvoz je lani zabilježio rast od gotovo 17%. Kada znamo da je BDP u prvom kvartalu ove godine rastao po stopi od otprilike 2,5%, jasno je da je 7 puta veća stopa rasta izvoza od one BDP-a, u stvari motor pokretač čitave naše nacionalne ekonomije. No, kako bi se taj rast očuvao, važni su ljudi, dakle, mladi, stručni, svestrani, inovativni pojedinci, a upravo i gledamo ovdje na pozornici gdje je našu nacionalnu himnu izveo Akademski muški zbor Fakulteta elektrotehničke i računarstva u Zagrebu. Dakle, studenti i profesori nastupaju zajedno po pozornicama diljem svijeta, pa su tako došli i do ove naše pozornice. Ostalo, mislim da će ih najbolje predstaviti onaj koji ih je i utemeljio. Dame i gospodo, pozdravimo dekana Fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu, profesora doktora Mislava Grgića. Poštovani predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, gospodine Plenkoviću, poštovani predsjedniče hrvatskih izvoznika, gospodine Bago, sa suradnicima, dame i gospodo, sve vas srdačno pozdravljam u ime Akademskog muškog zbora Fakulteta elektrotehnike i računarstva našega sveučilišta u Zagrebu, ali naravno i našega fakulteta FER-a. Prije svega zahvaljujem gospodinu Darinku Bagi, predsjedniku hrvatskih izvoznika i predsjedniku Končara elektroindustrije na prilici da pozdravim ovaj skup u ime Akademskog muškog zbora FER-a. Utemeljio sam ga ja, istina, ali i naš maestro Josip Delivelio, zajedno prije 2,5 godine. I maestro Josip Delivelio me, često puta ponavljam, naučio 3 osnovna pravila dobrog govora. Kažu, prvo, govori glasno, da te čuju. Drugo, govori stoječki, da te vide. I treće, govori kratko, da te ne mrze. Pa evo, prvu i drugu točku ispunjavam, a treću ću, vjerujem, ispuniti jer su mi ograničili govor na 2 minute. Osnovan je ovaj zbor, najveći i najmlađi muški zbor FER-a prije nepune 2,5 godine, u siječnju 2016. godine. Većinom su studenti članovi, 90%, ima nešto djelatnika, asistenata, profesora,
ali i alumna koji su završili ETF, tadašnji FER, prije 30, a jedan i prije 50 godina. Do sada je ovaj zbor imao preko 60 nastupa, znate šta to znači u 30 mjeseci, dakle dva nastupa mjesečno u prosjeku, a nije mogao nastupiti odmah prvi dan nakon što je osnovan, treba imati nekakav repertoar. I to uključuje i međunarodne turneje u Italiju, u Rim, Sloveniju, te nedavno na Kosovo i u Vojvodinu. Prema tome, sve to donosi velike troškove, pa se naravno nećemo buniti ako prepoznate kvalitetu i doprinos ovog zbora, te nam donirate neka sredstva. A međutim, šalu na stranu, u moru medijskog pesimizma i svakodnevne borbe s populizmom, ovaj najmlađi i najveći muški zbor predstavlja jednu svijetlu točku. Ovi studenti, od kojih dobar broj njih dobiva nagrade za najuspješnije studiranje na FER-u, na relativno zahtjevnom fakultetu, kako neki kažu, pokazuju fantastičnu svestranost i sposobnost. Ovaj zbor pokazuje jednu drugačiju Hrvatsku, pristojnu i kulturnu Hrvatsku, koja drži do svojih skladatelja hrvatskih, njeguje svoju tradiciju i svoj identitet. Ovaj zbor pokazuje da Hrvatska ima vrhunske mlade ljude, ovo su STEM-ovci kojima se doista svi možemo ponositi. Izborom repertoara koji ćete čuti na ovoj današnjoj konvenciji pokazujemo da je ovo jedna prava domoljubna Hrvatska. Pjesmom, molitvom koji će zbor izvesti, Otče naš, pokazujemo da je ovo jedna prava svekršćanska Hrvatska. Dame i gospodo, ovo je bolja Hrvatska. Hvala vam lijepa. Hvala dekanu. Nakon ovakvog govora preostanem samo još da čujemo još jedan put zbor. Dvije skladbe će izvesti. Prva je budnica, naša nacionalna budnica, Prosto zrakom ptica leti. Dobro će nam doći za podizanje atmosfere na početku svjetskog nogometnog prvenstva. Poslušaj me. Yeah.
Hvala lijepa Akademskom muškom zboru Fakulteta elektrotehnike i računarstva. Glavna tema ovogodišnje konvencije je izvoz kao generator rasta i razvoja Republike Hrvatske. Organizator ovoga skupa, dakle Udruga Hrvatski izvoznici, udruga su koja se već više od desetljeća bori za zasluženi tretman najžilavijeg dijela hrvatskog gospodarstva. Pogledajmo zajedno što rade. Hrvatski izvoznici osnovani su 2004. godine kao predstavničko tijelo tvrtki i organizacija koje zajednički djeluju na promociji i zastupanju interesa hrvatskog izvoza. Temeljni cilj djelovanja udruge je promocija hrvatskog izvoza, proizvoda, roba i usluga, zatim kvalitete poslovanja i konkurentnosti, a sve u svrhu zastupanja interesa i poboljšanja položaja hrvatskog izvoza. Hrvatski izvoznici provode trajnu analizu i brigu o vladinim prijedlozima, koji se odražavaju na hrvatski izvoz, dio su radnih stručnih tijela vlade i ministarstva Republike Hrvatske, te djeluju na stvaranje javnog i pravnog sustava koji omogućuju izvoznicima da iznesu svoje mišljenje i prijedloge, a kojima se izravno utječe na rast hrvatskog izvoza. Svakodnevne radne aktivnosti su organiziranje znanstvenih i stručnih seminara, radionica i treninga za izvoznike, te poticanje širenja znanja i informacija o međunarodnoj trgovinskoj razmjeni. Uključeni su u međunarodne organizacije i udruge, te kroz zajedničke inicijative i međusobno obavještavanje o aktivnostima doprinose unapređenju poslovnog izvoznog okruženja. Svake godine udruga organizira poslovni skup na temu ekonomske politike Republike Hrvatske u tekućoj godini i očekivanja u sljedećoj, s ministrom financija kao glavnim govornikom. Najznačajniji godišnji događaj hrvatskih izvoznika je konvencija i dodjela nagrada Zlatni ključ, koju izvoznici organiziraju zajedno s partnerima Hrvatskom bankom za obnovu i razvitak, Hrvatskom gospodarskom komorom, Hrvatskom udrugom poslodavaca, Hrvatskom obrtničkom komorom, Hrvatskom mrežom poslovnih anđela i financijskom agencijom, a sve pod visokim pokroviteljstvom Vlade Republike Hrvatske. Ove godine hrvatski izvoznici organiziraju 13. konvenciju i 11. svečanu dodjelu nagrada Zlatni ključ kao posebno priznanje izvrsnosti najboljim hrvatskim izvoznicima u 2017. godini. Eto, dame i gospodo, vidjeli smo tko su hrvatski izvoznici, a što konkretno traže kako bi dodatno potaknuli rast hrvatskog izvoza, doznaćemo za koji trenutak u govoru našeg domaćina, predsjednika hrvatskih izvoznika, gospodina Darinka Bage. Prije svega dvije rečenice o ovom zboru. Moja želja je bila da čujete ovaj zbor, jer oni su istinski izvrsni u ovom poslu koji rade, ali izvrsni su u cijelom nizu drugih aktivnosti. Ja osobno mislim da vi, hrvatski izvoznici, koji činite izvrsni dio hrvatskog gospodarstva, trebate poticati izvrsnost u svim segmentima. Zahvaljujem se dekanu gospodinu Mislavu Grgiću, inače u povijesti Fakulteta elektrotehnike i računarstva, znači našeg jednog od najboljih fakulteta u Hrvatskoj, ali i šire, najmlađeg dekana, i zahvaljujem se
maestru Del Veliju na ovakvom uspjehu koji je sigurno nešto što izlazi iz okvira Republike Hrvatske. Poštovane gospođe i gospodo, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas na početku 13. konvencije hrvatskih izvoznika, čiji je visoki pokrovitelj, kao i svim dosadašnjim godinama, Vlada Republike Hrvatske, pa koristim prigodu posebno sa velikim zadovoljstvom pozdraviti gospodina Andreja Plenkovića, predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Pozdravljam i zastupnika u Saboru Republike Hrvatske i izaslanika, posebnog izaslanika predsjednika Sabora, gospodina Žarka Tušeka. Zatim potpredsjednika Hrvatskog sabora, akademika Željka Reinera. Ministra gospodarstva, poduzetništva i obrta, gospodina Darka Horvata. Ministra rada i mirovinskog sustava, gospodina Marka Pavića. Posebnog savjetnika predsjednice Republike Hrvatske za gospodarstvo, gospodina Marka Jurčića. Guvernera Hrvatske narodne banke, profesora doktora Borisa Vujčića. Pa mi smo napadnuti. Akademika Zvonka Kusića. Predsjednika saborskog odbora za europske poslove, gospodina Domagoja Miloševića. I predsjednika saborskog odbora za turizam, profesora doktora Branka Grčića. Također pozdravljam i sve ostale državne dužnosnike. Zahvaljujem se na suradnji partnerima iz Hrvatske banke za obnovu i razvoj, Hrvatske gospodarske komore, Hrvatske udruge poslodavaca, HUP-a, Kreina, FINE i na njihovoj podršci, te pozdravljam njihove čelnike i suradnike. Pozdravljam i predstavnike sindikata, domaćih i međunarodnih institucija te medije. Zahvaljujem svima koji su sudjelovali u pripremi i organizaciji 13. konvencije hrvatskih izvoznika, a posebna zahvala profesorici Marijani Ivanov, Željki Bubanović, Jasminki Belačić, Ljiljani Habunek i Zrinki Martinec. To su osobe koje su više manje ovo sve organizirale, sve što je u redu, to na njihovu dušu, ako nešto ne štima, meni se javite. Pozdravljam i sve druge drage nam goste, ali i posebni pozdrav upućujem vama, hrvatskim izvoznicima, i također i jedan posebni pozdrav našoj nogometnoj reprezentaciji, ma gdje oni bili u ovom času. Dakle, mi kao izvoznici uvjereni smo da je izvoz nešto što zapravo jedna od rijetkih grana koja Hrvatsku može dići dodatno u rastu bruto domaćeg proizvoda i rastu standarda. Međutim, je činjenica da i mi kao i drugi izvoznici iz drugih zemalja djelujemo u svijetu koji se vrlo intenzivno mijenja. Do jučer smo bili pritisnuti globalizacijom, danas smo svjedoci velikog protekcionizma, jačanja napetosti između SAD-a i nekih drugih zemalja. Imamo nestabilne cijele regije u koje smo tradicionalno izvozili i od nas se očekuje da budemo izvrsni prognozeri, da ne kažem političari i analitičari. Svjedoci smo činjenice da udio gospodarstva Sjedinjenih Američkih Država i zemalja Europske unije u ukupnom bruto domaćem proizvodu u odnosu na zemlje G20 slabi. Svjedoci smo i specijalnog oblika ratovanja, evo vidjeli smo i gospodina Vujčića su nam napali. Očekujemo u budućnosti jedan drugi multipolarni svijet. Do sad je bio bipolarni svijet, pa je vrijedila ona maksima
neprijatelj mog neprijatelja je moj prijatelj. Danas to više nije. Imamo činjenicu da će uskoro E7 biti najveće svjetske ekonomije. Po procjenama PricewaterhouseCoopersa do 2050. godine među prvih 8 najvećih gospodarstava neće biti ni jedna zemlja iz Europske unije, a nešto što se pod jednom riječju svodi digitalizacija, dakle informacijsko-komunikacijske tehnologije, upravljanje, svi oni elementi koji doprinose snažnom rastu i razvoju, umjetna inteligencija, robotika i sve drugo, stvaraju potpuno drugo okruženje i na to se sve mi kao izvoznici moramo prije svega prilagoditi. Ali da vidimo šta se dešava to u svijetu izvoza i gdje se mi nalazimo. Činjenica da svjetski bruto domaći proizvod raste, procjene su da će biti prošle godine 3,6%, međutim zbog protekcionizma, a i borbe za radna mjesta, jer je to jedan od razloga protekcionizma, vidimo da međunarodna razmjena slabije raste od bruto domaćeg proizvoda. Hrvatska, često znamo reći da smo stalno ispod nekih EU standarda, međutim kad uzmemo izvoz i uvoz roba i usluga, onda i kad uspoređujemo sa bruto domaćim proizvodom, vidimo da Hrvatska je pozitivna, dakle ima 51% veći izvoz, u odnosu na bruto domaći proizvod, a toga nas čini zapravo zemljom koja je iznad prosjeka EU 28 i iznad euro područja. Međutim, ono što je zabrinjavajuće je da smo zemlja koja najviše uvozi u odnosu na bruto domaći proizvod iz Europske unije, i taj trend, dakle taj saldo, negativni saldo, ne samo sa Europskom unijom nego i sa cijelim svijetom roba je kontinuirano sve veći. U zemlje Europske unije imamo debalans koji stalno raste i on je došao na nekih 8 milijardi eura, što je zabrinjavajuće. Dodatno što nas zabrinjava leži u činjenici da ono što mi izvozimo, ako to gledamo robe i kroz tone, što je vrlo specifičan oblik prikazivanja, dakle mi izvozimo jeftine tone, a uvozimo skupe. Što se tiče CEFTA-e, to je područje gdje izvoz nam je, odnosno bilanca nam je pozitivna i ona lagano raste. Imamo rast u prošloj godini, taj rast je svakako, zaslužni su izvoznici, ali i zaslužne su i neke mjere Vlade Republike Hrvatske koja je to osigurala. Dakle, imali smo 16. koja je bila pad u odnosu na 15. godinu. Izvoz i uvoz roba i usluga u ostale zemlje, imamo smanjenje deficita. To je također nešto što je pozitivno. Nadalje, kad pogledamo po karakterističnim djelatnostima kako nam izgleda saldo, onda ćemo vidjeti da prvi put u zadnjih ne znam koliko godina farmacija ima pozitivan saldo. To možemo zahvaliti Agrokoru, Plivi i Belupu. S druge strane, to je doprinijelo jačem debalansu kemikalija, jer uvoze kemikalije, i imamo u prehrani jači debalans. Naime, šta bi bilo da nije bilo mjera vezanih oko Agrokora? Dakle, Agrokoru je pao prihod za cirka 5%, To se rezultiralo sa porastom uvoza prehrambenih proizvoda, iako je rast bio očekivan, porast uvoza je za milijardu i 200, milijardu 300 kuna. Dakle, robni lanci strani su iskoristili situaciju. Ono što nas na neki način kao izvoznike zabrinjava, da naš potencijal, ako mjerimo ga kroz ljude, a ljudi su nam temelj,
kontinuirano pada, pa kad gledamo broj zaposlenih po poduzeću, u Hrvatskoj je on pao od 2008. sa 10 na 7,4, a kod izvoznika sa 40 na 24,3. Uprkos ovog drastičnog pada ili snažnog pada bih rekao, ovo su hrvatski izvoznici. I to vas molim da zapamtite, jer vi ste najbolji dio hrvatskog gospodarstva. Vi ste zapravo skoro jedini temelj na kojem se mogu raditi promjene i na kojem se može raditi rast. 15% poduzeća zapošljava 51% ljudi koji rade. Ostvaruje 62% investicija i prihoda od prodaje 66%, 73% svih ulaganja u Hrvatskoj dolaze od izvoznika i 76% dobiti dolazi od izvoznika. Kad pogledamo kako ta dobit izgleda, onda vidimo da je, iako je bio rast od 7,9% prihoda 2017. na 2016. imamo pad dobiti. Gdje je taj pad dobiti? Imamo jasan pad dobiti kod velikih. Samo jedno poduzeće, budući su obveznici završnih računa i revizorskih izvješća, samo jedno poduzeće moralo imati ispravak vrijednosti od cirka milijardu kuna. Ja osobno mislim da je došlo do ispravka od nekoliko milijardi kuna. To se najbolje vidi na činjenici da mikro i mali nisu ispravljali jer nisu obveznici, pa im nije tako snažno pala dobit. Šta želim reći? Opet, da nije bilo mjera koje su napravljene vezano oko Agrokora, ovo bi bio drastično veći pad. Drastično veći pad, što znači da bi utjecaj na gospodarstvo bio drastično veći. Što se izvoznika tiče, u dobroj mjeri su izvoznici također sudjelovali, jer i oni su ti koji rade na domaćem tržištu, ali kao što vidite, mikro i mali nisu imali problema. Ako gledamo efikasnost, odnosno dobit u odnosu na poslovni prihod, vidimo da je upravo zbog utjecaja Agrokora poslovanje, prihod sa 2,6 do 5% u 2016. pao na 2,5 do 3,8%. Kod izvoznika je to sa 3,9 do 5,1 na 3,5 do 5,3. Dakle, svakako Agrokor i ovako kontroliran je imao negativne efekte, a ti negativni efekti bi bili znatno, znatno veći. Bojim se da bi bili katastrofalni. Ovdje je prezentirana slika utjecaja i doprinosa po komponentama na bruto domaći proizvod. Iako ih zapravo analiziramo, onda je vrlo jasno i to što želim naglasiti, da samo izvoz može biti generator rasta. Ne možemo vjerovati da će potrošnja tako brzo rast, da ćemo smanjiti iz čistog mira uvoz koji ima negativnu komponentu i potrošnja države i tako dalje. Prema tom, samo izvoz mora biti generator rasta. Ono što nam je važno kod izvoza, da budemo svjetski konkurentni. Prema podacima Eurostata, kad računaju bruto domaći proizvod, računaju poreze na proizvode i uvoz umanjen za poticaje, jasno da tu unutra su sadržaji vezani i PDV i poreze na plaću i tako dalje. Dakle, ako države u međuvremenu mijenjaju propise, to dolazi do promjena. Međutim, ono što je indikativno je da od 2009. godine do 2017. godine neke države su smanjivale ukupne te poreze, znači reorganizirale su, neke su povećavale, dakle nisu bile uspješne, a neke nisu radile promjene. Kako to izgleda, najbolje vam pokazuje ovaj slajd. Dakle, u tih 9 godina, promjena poreza na proizvode i uvoz umanjena poticaj u Hrvatskoj je porasto za 20,5%, s tim što ste vidjeli da u 2017. godini praktički nije bilo tog rasta, to su rastovi koji su, taj rast se ostvarivao ranije, ali imate ovako karakteristične zemlje, recimo Švedska koja ima trošak preko 20% i ostala na istom nivou,
Švicarska koja je imala trošak države 3,3%, smanjila ga je na 2,8%, pa je zato minus 15%. Mi smo, evo, kao što sam rekao, u tom smislu rekorderi. Međutim, u svemu tom skupa imamo i cijeli niz faktora koji utječu na naš izvoz i na naše poslovanje. I tu je isto važno to spomenuti jer mi prolazimo, odnosno te promjene prolaze pored nas, da se ne osvrćemo. Dakle, činjenica da sve više iz Kine i drugih E7 zemalja Europska unija uvozi visokotehnološke proizvode, pa i usluge i tako dalje, evo na kraju i Pelješki most će kod nas graditi Kinezi. Činjenica da je platformsko poslovanje i digitalizacija u prvi plan stavljaju individualizaciju konačnog proizvoda. I to je vrlo važno imati u vidu. Dakle, serijski proizvodi će postati sve manje interesantni. Činjenica da globalni lanac vrijednosti ponovo dolazi do izražaja, to je lanac vrijednosti koji je posebno u globalizaciji bio aktivan, međutim ciljevi su bili drukčiji, tad se to investiralo i stvaralo investicije u zemljama koje su imali visoka tržišta, danas to se fokusira na ona područja koja osiguravaju veći profit i u tu zemlju se investira, neovisno o kolikom broju ljudi ima. Platformsko poslovanje podrazumijeva poslovanje gdje na jednoj tehnologiji, visoko sofisticiranoj, cijeli niz dobavljača, proizvođača, istovremeno i kupaca, kupuju, prodaju, dakle razmjena je višestruka i efikasnost je puno brža, troškovi investicijski su puno niži, međutim to nosi i određene rizike. Jedan od rizika je šta ako je tehnološka, ako je platforma tehnološki promašaj ili šta ako platforma propadne. Mi smo tradicionalno vezani za ova druga poslovanja, takozvana linijska poslovanja. Moramo isto tako znati da top 5 kompanija u svijetu su bazirane na platformskom poslovanju. Tu sam naveo, da ne čitam sad, cijeli niz kompanija koje nam stalno odzvanjaju u ušima, jer su to unikorni, dakle firme koje vrlo brzo rastu. Sve su to kompanije koje su dominantno vezane za platformsko poslovanje i investitori platforme kao osnovu jako, jako valoriziraju. Globalni lanac vrijednosti nije nešto što je nepoznato, dakle to je fragmentacija proizvodnje na način da se određeni dio proizvoda može proizvoditi u nekoj drugoj zemlji, a da istovremeno to ima pozitivne efekte na profit vezan uz taj proizvod. Prema podacima Azijske banke za razvoj, oni su najviše otišli oko toga i tu su napravili cijelu nauku oko GVC-a. Oni tvrde da je 19% brži rast BDP-a i 12% brži rast prihoda po stanovniku u zemljama koje su afirmirale GVC. Ovo je jedan vrlo interesantan i karakterističan prikaz koji pokazuje, to bi se moglo potrošiti dosta vremena na objašnjenje, ali krug i kvadratura ovih krugova zapravo govori o tome koliko je u kojoj godini jedna zemlja imala stranih intermedijarnih proizvoda u svom asortimanu i kolika je razmjena sa susjednim zemljama. Vidite šta se dešava. 2000. godine to bilo relativno malo, onda dolazimo do 2008. dakle to raste. Još uvijek je gospodarstvo u zaletu, 2011. posljedice 2008. godine. Vidite koliko je došlo do razmjene, dakle GVC je bio u vrhuncu i jasno nakon toga to pada. Imamo sadašnju situaciju koja se nije značajno promijenila od 2015. nadalje. Jedan od proizvoda koji je karakterističan je i iPhone. On se proizvodi od Sjedinjenih Američkih Država, Japana, Njemačke, Tajvana i tako dalje i tako dalje. Interesantno je vidjeti kako se mijenja udio inozemne dodane vrijednosti u Hrvatskoj. Ovo je interesantno. Od 1995. do 2014. godine imate samo lagani mali pomak i to u onom periodu pred krizu. Kad pogledamo
u 14. godini, kako je to izgledalo, jer podatke, mi smo gledali podatke, računali smo i za 17. godinu, vrlo su slični. Dakle, naš udio je najmanji u odnosu na udio inozemne, ove susjedne nam zemlje s kojim se često kompariramo, iako se, ja moram uvijek to reći, nepravedno kompariramo s tim zemljama jer mi nismo krenuli sa istih pozicija. Kako osnažiti rast hrvatskog izvoza roba i usluga, imajući u vidu da hrvatski izvoznici relativno malo izvoze visokotehnoloških proizvoda, a da nam je turizam taj koji nam je značajan. Ima li tu uopće prostora za platformsko poslovanje i hibridno poslovanje u strategiji rasta i zna li i može li Hrvatska uopće povećati bruto domaći proizvod koristeći ove trendove o kojima govori? Pa ja mislim da potencijala ima, ali imamo i svojih blokada. Ja sam htio neke stvari da bi imali početnu poziciju jasnu. Dao sam si za pravo da izanaliziram zatečeno stanje u kojem se našla ova vlada. Imali smo 325.000 blokiranih, negativne demografske trendove, krajnje zabrinjavajuće, problem Agrokora, imali smo i požare, poplave, Petrokemija Kutina koja se još uvijek rješava, status autocesta nedorečen, nedovršeno restrukturiranje brodogradnje, javni dug oko 85% i cijeli niz još drugih problema. Ono što je još važnije, i to mislim da je važno da i to znamo, za mnoge naše mlade zemlja smo nezadovoljstva, neuspjeha i besperspektivnosti. Ako se sjećate, prošle godine sam na konvenciji govorio o našoj anketi u kojoj je 60% mladih odlazilo iz Hrvatske, a bili su zaposleni, a 70% mladih koji su odlazili su odlazili zato što su bili ili oni ili njihovi bližnji blokirani, a 12% se izjasnilo da odlazi jer ne mogu podnijeti činjenicu da Hrvatska nije izašla iz Drugog svjetskog rata. Istovremeno, kao što ste mogli pročitati, percepcija o Hrvatskoj je o jednoj lijepoj zemlji. Dakle, mi smo svjedoci cijelog niza istina koje se generiraju. Ja ću vam navesti samo nekoliko. Kaže se da imamo katastrofalan obrazovni sustav, a istovremeno naši ljudi, mladi, kad odu u inozemstvo, predstavljaju i po svjedočenju, dakle, u razgovorima sa poslovnim partnerima, to dakle mogu posvjedočiti osobno, tretiraju ih kao izvrsne, pametne, sposobne, visoko obrazovane, posvećene poslu, maksimalno znatiželjne i spremne raditi. Šta se to dešava? U trenutku prelaska granice Duh Sveti ih prosvjetli ili mi zapravo trebamo reorganizirati i restrukturirati naš obrazovni sustav. Dakle, ja ne želim zazivati reforme. Reforma su radikalne promjene na mirnim putem provedene. Ja ne mislim da nama trebaju radikalne promjene, nama trebaju kontinuirane promjene i to je na neki način bitno imati u vidu. Šta je ova vlada napravila? Započeli smo gradnju Pelješkog mosta. Nemojmo zaboraviti da to traje preko 10 godina. Smanji javni dug, povećan kreditni rejting 2 puta, smanjene kamate. Vlada je uštedila, koliko sam shvatio, 50 milijuna eura. Gospodo, vi radite zabadava. 50 milijuna eura koje ste uštedili, to je, znamo kako to funkcionira u gospodarstvu. Porezno rasterećenje od 2,5 milijarde. Pravodobna reakcija u slučaju Agrokor, ja sam čestitao i još jednom čestitam. Iako, moram reći da taj proces nije gotov, jer refinanciranje roll-up kredita i iz toga proizlazi potencijalni sukob interesa vlasnika, odnosno kreditora, o tome treba ozbiljno razgovarati. Odlični rezultati u borbi protiv požara, poplava, otvoreno novih 60.000 radnih mjesta itd. I nešto što je vrlo važno, imamo političku stabilnost, nemojmo zaboraviti kad se formirala ova vlada, cilj nam je bio glavni da imamo političku stabilnost, da skinemo s vrata tu neizvjesnost.
Da li su ovo dovoljni rezultati, to ja prepuštam vama. Dakle, nismo ovdje, nisam htio ovdje biti sudac ili u vaše ime govoriti, ali situacija u javnom mnijenju je takva da ne mislim da je jedan od razloga tome, i da ne mislim da je moguće biti uspješan iz jednostavnog razloga što je jedan od razloga tome i to formiranje cijelog niza istina koje nam se pojavljuje. Dakle, hrvatski izvoznici po prirodi podržavaju sve one koji zagovaraju restrukturiranje i unapređenje državne uprave, pravosuđa, školstva, zdravstva. Mi to očekujemo da se desi. Mi također očekujemo kao izvoznici i neke aktivne mjere koje su vezane za nas. Zdravo, pod navoznicima, upravljanje, niže fiskalno opterećenje rada i niže platformska davanja, stvaranje uvjeta za smanjenje ovisnosti ukupnog gospodarstva o turizmu, ne bježanje od turizma, pa stvaranje uvjeta. Dakle, zadovoljenje uvjeta za što brži ulazak Hrvatske u šengenski prostor, potpisivanje sporazuma o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja između Hrvatske i SAD-a, jer je to jedan od temelja za platformsko poslovanje. To nam mora biti jasno. Ako nam to nije jasno, ostaćemo i dalje na onom nivou na kojem smo pokazali. I očekujemo promjenu zakona o HNB-u da se redefinira mandat monetarne politike u funkciji gospodarskog rasta i razvoja kao prioritetne zadaće, ne ulazeć u činjenicu da im je i dalje, i to mora biti i dalje, zadatak stabilnost cijena. U ovom času dva dugo nerješavana problema, te istine koje iz tih problema, istine pod navodnicima koje se generiraju, ozbiljno dovode u pitanje provođenje tih mjera. Jedno je blokirani građani, jer ne radi se o 325 000, nego se radi o 1 000 000 građana, radi se o onima koji su blokirani, radi se o njihovim jamcima, radi se o njihovim članovima uže obitelji, i jasno da o prošlosti počnemo govoriti o svim aspektima sa većim poštovanjem. I mislim da Vlada Republike Hrvatske uz sve ove konkretne mjere i ovim problemima mora posvetiti pažnju. Ja ne kažem da ne posvećuje, jer imamo i tijelo koje u Drugom svjetskom ratu se treba izjasniti, ali u svakom slučaju to su problemi koji nas inhibiraju. U ovom času prije su nas inhibirali problemi vezani za švicarac i tako dalje i tako dalje. Dakle, moramo izaći iz tih kontinuiranih inhibicija. Deklaraciju hrvatskih izvoznika smo objavili već na internetu. Očekujemo jasno vaše primjedbe, prijedloge i sve što će iz toga proizaći. I konačni cilj, da sad ne prolazimo kroz to, kad se promjene uključe unutra koje prihvatimo, to ćemo obavijestiti Vladu Republike Hrvatske. Hvala vam na pažnji, i ja sam htio to pokazati, naše gledanje sa jedne druge malo perspektive, nešto što nije uobičajeno u Republici Hrvatskoj. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo predsjedniku hrvatskih izvoznika, gospodinu Darinku Bagi. Sad je vrijeme za još jedan glazbeni predah uz Akademski muški zbor Fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu. Nakon nastupa a cappella vidjet ćemo i čuti kakvi su uz instrumentalnu pratnju. Dame i gospodo, Juliška. Thank you.
Miška, kako si mene ljubila, kako smo samo ludo plesali, dok su čarka svirali. Tvoje male zamke čizmice, zemlju nisu dirale, nije bilo neče curice. Yeah.